kolegice i kolege saborski zastupnici, već smo dovoljno čuli o tome što sve nedostaje u ovom izvješću, čuli smo dosta i o tome koja smo pitanja trebali postaviti i na koja pitanja smo ovim izvješćem trebali dobiti odgovor. Ono osnovno o čemu smo najviše govorili, što ću i sama podcrtati, je da ovo trebalo biti izvješće o učincima da bismo na temelju tih pozitivnih ili negativnih učinaka mjera mogli zajednički odlučiti koje su najbolje moguće mjere za naredno razdoblje. Budući da takav izvještaj nismo dobili, da smo dobili samo pregled donesenih mjera koji onako slušamo svakodnevno u izvješću stožera, ovaj nam papir kao takav ne vrijedi mnogo. Ne vrijedi mnogo, ali ipak vrijedi nešto. Stoga ću se ja u svome izlaganju osvrnuti na ono što je pažljivi čitač ipak mogao pronaći u ovom izvješću, a što smatram duboko uznemiravajućim, zabrinjavajućim i segmentom koji narušava nekakve demokratske tekovine koji se itekako tiče svih naših građana, a s kojim oni dosad nisu bili upoznati. Dva su ključna pitanja kojima se mi trebamo trenutno pozabaviti, a tiču se rada stožera, odnosno našeg nošenja s ovom pandemijom. Prvo je pitanje cjepiva. Dakle, posljednjih dana svjedočimo nevjerojatnom kaosu oko nabavke cjepiva. Naš odgovor na to je dražestan. Riječ je o jednom žaljenju i tuzi zbog sloma institucija u koje smo vjerovali. To je, mogu vam reći, jako lijepo i poetsko nošenje sa situacijom, no nedovoljno ozbiljno je državnički u situaciji u kojoj zaista trebamo reagirati. To žaljenje nije ni dopušteno jer ste da ovo dolazi trebali znati ranije i na to ste bili upozorovani. I ja sam sama držala govor u Saboru još u 11. mjesecu gdje sam govorila upravo o tome kako će pandemija potencirati nejednakosti, kako se lijek Remdesivir još za vrijeme ljeta nabavljao od strane SAD-a tako da su nestale sve zalihe za europsko tržište. Svi su znali da su na zdravstvenom tržištu već kreirane nejednakosti. A mi sad padamo s Marsa i padamo u nesvijest kad čujemo da se cjepivo ne može nabavljati kako bi trebalo. Ono čemu nas je ovo izvješće naučilo je jedna strašna činjenica, a to je da su ugovori. Ugovori o kojima mi, kao što smo mogli čuti ministra na odgovor na repliku, ne znamo ništa, što doista u pitanje dovodi uopće našu poziciju i moć unutar EU, pa i naša temeljna demokratska prava. Ugovor je lihvarski. Ugovor nas tjera da nabavljamo, kako se kaže, super plus doze cjepiva i top up doze cjepiva, što znači višak, a taj višak ćemo, evo kako smo snalažljivi, nakon toga donirati ili preprodavati. Znači kako nam dobro ide izvoz, od te preprodaje uopće neću razmišljati što će se dogoditi, a donacije, evo vidjet ćemo. Čini se da ove zemlje koje su izvan tržišta EU se snalaze i bolje od nas, pa nećemo ni njima imati što donirati, onda eventualno se možemo baviti saniranjem ozbiljnog medicinskog otpada. Dame i gospodo, pa to je reket. Što mi radimo na tržištu EU, što radimo unutar institucionalnog okvira EU, da se kao demokratska suverena zemlja izborimo za svoja prava i za transparentnije procedure, za transparentnost ugovora s proizvođačima cjepiva. Budući da vidim da plačemo nad slomom institucija kojima smo vjerovali, da s ugovorima nismo upoznati, očito ne radimo ništa. Taj se kaos sada vidi u manjku cjepiva. U budućnosti možemo ga očekivati u višku koji će naglo nahrupiti i s kojim ćemo se onda sami snalaziti. Druga stvar, što za vas znači, dame i gospodo, kriterij, ključni kriterij koji se zove potrebe hrvatskog stanovništva? To je kriterij na temelju kojeg se nabavlja cjepivo, kao i sva ostala medicinska oprema. No, ako pogledamo ovaj dokument, onda vidimo da se nabavlja 6.799.962 doze. Nevjerojatno ste precizni u detektiranju pokrivanja potreba stanovništva, ja vam na tome čestitam. A onda otkrivamo odluku vlade od 23. prosinca 2020. o kojoj se govori opet o nevjerojatno preciznih 5.905.000 doza cjepiva koje, eto ti ga, opet pokrivaju potrebe hrvatskog stanovništva.
budući da su eto jednostavnom matematikom potrebe hrvatskog stanovništva odjednom narasle za gotovo milijun doza cjepiva, mene zanima je li naš fertilitet u ta 2-3 tjedna prosto eksplodirao ili ako nije, tko to ne zna detektirati potrebe hrvatskog stanovništva, Vlada ili oni koji su nadležni za izvješće stožera ili još više, kome su potrebe hrvatskog stanovništva tek floskula kojom prikriva svoju nesposobnost u nabavljanju određenih preciznih količina cjepiva. Drugo pitanje odnosi se na problem javne nabave. Već smo ranije upozoravali da je javna nabava, transparentnost, iako je i ona manjkava u Hrvatskoj itekako problematična, jedini način da nabavljamo medicinsku opremu na način da dobijemo najpovoljnije ponude i da to bude u skladu s onim što bi trebalo biti zakonom omogućeno, a to je s načelom transparentnosti, s načelom dostupnosti i s načelom isplativosti. Dakle, da građani ne bacaju novac u vjetar. Rečeno je da od odlukom 17. ožujka da preskačemo javnu nabavu jer od posebnog strateškog interesa Republike Hrvatske da mi kao zemlja koju eto, ne znam, svi napadaju, kao zemlja kojoj svi prijete, držimo nabavku naše medicinske opreme u tajnosti. To je naš strateški interes. U redu, doista je to i moguće. Međutim, onda se vraćamo na ono što pažljivom čitaču ovo izvješće otkriva, a to je da sudjelujemo u zajedničkom postupku javne nabave na razini Europske unije i za Remdesivir i za respiratore. Pa ta Europska unija, koje smo mi dio, smatra eto da čak i u krizi ona se ne mora brinuti za svoje strateške interese i može prolaziti postupak javne nabave da bi dobila najbolje moguće ponude i poštivala načelo transparentnosti. Ali evo, mi smo pametniji od Europske unije. Naivna Europska unija ide na javnu nabavu i sad će se čitav svijet rugati jer će znati što je ona nabavila i čime raspolaže. Ali mala Hrvatska je zeznula Europsku uniju. Mi tajimo naše strateške interese. Nitko neće znati što smo mi za sebe od medicinske opreme nabavili. Pa ja vam čestitam. Mislim da bismo naše političke ciljeve i naše političke taktike trebali početi i izvoziti, barem na sjednicama Vijeća Europske komisije, budući da u njihovoj procjeni prednjačimo i nad samom Europskom unijom. To su dvije osnovne stvari i dva osnovna pitanja koja iz ovog izvještaja proizlaze i na koja posebno treba obratiti pozornost. Postoje još nekoliko manjih, a važnih pitanja koja se ovim izvještajem otvaraju. Razvijala se aplikacija Stop COVID-19, tek je 55 verifikacijskih kodova za laboratorijskim nalazom iskorišteno. Znači, tek je 55 korisnika u Hrvatskoj odlučilo anonimno obavijestiti svoje kontakte o riziku od zaraze. Aplikacija je doživjela potpuni debakl, tko za to odgovara, što s njom ne valja, što s njezinom distribucijom ili promocijom ne valja, o tome niti riječi. Što su preporuke, koja je njihova pravna težina, na koji način su one utjecale na postupanje hrvatskog građana i na prevenciju korona krize za razliku od ostalih odluka, ni o tome niti riječi. Traljavo, izvješće je traljavo. Statistiku pronalazimo primjerice za grupna antigenska testiranja u domovima za starije, a za škole se preskače. A to je jedna od presudnih stvari koje bismo trebali znati da znamo na koji način uvodimo mjere. Koje mjere dalje donositi? Ono na što ću podsjetiti, da je naš temeljni društveni cilj minimum mjera s maksimalnim učinkom, a ne maksimum zakašnjelih mjera s minimalnim, odnosno nikakvim učinkom. A to je ono, videći svu analizu kojom ovdje raspolažemo i nedostatak kriterija, na što se ovo izvješće i naše očito buduće djelovanje svodi. Potrebna nam je i analiza kvalitete vode i potencijalni utjecaj na okoliš goleme količine dezinficijensa koje smo upotrijebili u svom ovom razdoblju, a o čemu ovdje nema niti riječi. Korisnija bi nam bila analiza neslaganja unutar savjeta nego obavijest da ga imamo. Korisnija bi nam bila informacija o sastanku s medijima koje je Vlada organizirala i zašto je govorila medijima čime se trebaju baviti. To su pitanja o kojima nismo saznali ništa, a pitanja o kojima je ovo izvješće trebalo govoriti ako ste doista nešto i htjeli reći u ovom časnom domu.